Nakon gradskog derbija, pobjede Zrinjskog od 3:1, s nama je Tomislav Kirš. Tomislav, je danas nastavak pobjedonosnog niza nogometaša Zrinjskog. Je, stvarno, eto, prvo povrme, prvi 20 minuta malo je bilo onako. Na atmosferu su nas malo stisli, ali kasnije smo uzeli sve u svoje ruke i mislim da smo zasluženo pobijeli i mislim da smo bili bolji protivnik danas. Tvoja sjajna partija danas sa gol i asistencija. Pa je, eto, drago mi je još u derbiju, ali eto, još više mi je drago da smo pobijedili i da smo se pomaknuli još za 3 boda naprijed i guramo ka svom cilju i najvažnija je pobjeda. Najvažnija je pobjeda za Zrinjski, ovo je bio gradski derbi, igrao si mnogo derbija, kako se čini ovaj mostarski? Pa jesam, stvarno igrao sam mnogo derbija, ali ima neke čari ovaj, eto. Posvetio bi ovu pobjedu našim navijačima koji nažalost nisu mogli biti s nama i to je to. A napravili smo veliki korak prema konačnom cilju. Sada je nastao prvaka, sada je 12 bodova više u odnosu na konkurenciju. Pa je, 12 bodova, mislim. Stvarno je dosta, ali nema. Idemo utakmicu po utakmicu. Proba pobjediti odmah sljedeću i to je to. Danas moramo zaboraviti, već je subota u glavi, to je to.